Dobar dan, ja sam Iva i sa mnom u grupi bile su Leonarda i Pamela. Naša skupina dobila je zadatak predstavnici lokalne vlasti, to jest političarke. Naš zadatak bio je navesti tri glavne ideje projekta koje bi zastupali građani pred građanima s ciljem da Slatina bude UNESCO kreativni grad gastronomije. Znači, mi smo osmislili tri ideje. Prva i glavna ideja je bila otvaranje restorana domaće hrane. Znači, u prigradskom naselju gdje nema toliko prometa, gdje nas okružuje priroda. Financirali bi iz europskih fondova i prednosti projekta i koristi za lokalnu zajednicu bile bi turističko mjesto gdje bi ljudi dolazili na slavonsku tradicijsku domaću hranu. Uz to, znači, imali bi uzgajivačnicu domaćih životinja, isto tako na poljoprivrednom zemljištu u okolici grada Slatine i financirali bi iz mjera za poljoprivredu. Mjesto gdje ljudi mogu doći i obilazak domaćih životinja i mogu obaviti obilazak domaćih životinja koje kasnije idu u korist restorana, kao što smo već rekli na početku. I uz to sve imali bi svoje povrtlarstvo, znači bavili bi se i povrtlarstvom i uzgojem bilja koje bi koristili za prehranu. Znači na poljoprivrednom zemljištu u okolici grada Slatine. Financirali bi izmjere za poljoprivredu također i sadili bi sadnice čije bi plodovi kasnije išli u korist restorana, kao što sam rekla. I petkom bi na našu slatinsku tržnicu, uz to sve, uz lokalne proizvođače, uveli i druženje uz domaći kuhani grah, fiš ili čobanac, kako bi privukli više kupaca i ljude na druženje. Dobar dan, moje ime Lana, sa mnom u grupi je bila i Kristina i mi smo bila skupina arhitekti i stručnici za planiranje prostora. Naime, naš zadatak je bio osmisliti izgled zgrade i okolice tog restorana i od svih naših ideja ja bih izdvojila izgled pešenjara i zato što bi njime mogli prezentirati posjetiteljima na način na koji mi ovdje pripremamo hranu i samim time bi mogli vidjeti da dobivaju svježu hranu. A i samim time, sam izgled zgrade posjeća na neki starinski ugođaj i industrijski, nije klasičan kao što danas rade već moderne zgrade. Dobar dan, ja sam Josipa. Sa mnom u grupi bili su Ante i Leonardo. Mi smo bili skupina građana. Trebali smo osmisliti ideje kako bi Slatina postala UNESCO kreativni grad. Naša ideja bila je festival slastica. Na festivalu bi ljudi mogli isprobati razne slastice, kolače i mogli bi se okušati u natjecanju slastica. Dobar dan, ja sam Marko, sa mnom u grupi je bila Andrea. Naša skupina je bila da budemo organizatori događaja, točnije zadaci da osmislimo naziv nekog restorana koji smo dali, zove se Panon. Također program otvorenja, tko bi bio pozvan, kako bismo to sve organizirali i osmisliti barem dvije neke tematske večeri tijekom godine ili nekog festivala. Stavili smo da otvorenje restorana bude 13.3. povodom Svetog Josipa, točnije Kirvaja, i sve cijene bi bile, sve sa menija bi bilo u pola cijene uz svečani govor i živu glazbu, također isto tako za dan grada.